Kada danas oni u poznim godinama unucima pričaju o prošlim vremenima, teško mogu zamisliti vrijeme kada su uz fenjere i petrolejske lampe svjetlo u duboko u noć, komiju kukuruz ili obavljali neki drugi poslovi. Teško im je zamisliti vrijeme bez električne energije, televizora, blještavila sijalica u domovima, ulične rasvjete. Rijetki su oni koji sa prvim mrakom pritisnu prekida za struju, imajući na umu kada se prva sijalica pojavila na našim prostorima. Davne 1895. godine Sarajevo je bilo osvjetljeno isključivo petrolejskim svjetiljkama. U tadašnje vrijeme ljudi su se radovali mjesečini koja je osvjetljavala druge dijelove grada u kojima nije bilo fenjera, koji su palili vatrogasci. Sarajevske vlasti su početkom oktobra 1891. godine donijeli odluku o gradnji elektrane, koja je počela 2 godine poslije, prostoru koji se i danas zove Donja Hiseta. Taj prostor nalazio se kod mosta Skenderija, gdje je do prije posljednjeg rata bilo sjedište preduzeća Valter Perić. Sa gradnjom elektrane počela je i izgradnja mreže ulične rasvjete. Planile su prve sjelice duž obale Miljacke, tako smo 13 godina poslije Njujorka u Sarajevo stigla gradska rasvjeta. Begova džamija postaje prva džamija na svijetu u kojoj je zasvijetlila sijalica. Međutim, Sarajevo nije prvo mjesto u Bosni i Hercegovini gdje je zasijala sijalica, jer je 1890. prva sijalica na Balkanu, pa i na svijetu 9 godina nakon New Yorka, koja je bila upaljena 1881. zasvijetlila 1890. godine u Vogošćanskom naselju Semizovac. O tome svjedoči spomen obilježje prvoj sijalici u Bosni i Hercegovini, koje je 19. juna 2006. izgrađeno u dvorište osnovne škole porodice Efendije Ramić. Taj historijski događaj vezan je za tadašnji industrijski pogon za ispiranje magnove rude iz Čevljanovića, a bio je izgrađen u Semizovcu. Naime, austrougarski radnici koji su na ovom prostoru radili u blizini rijeke Ljubine instalirali su mini turbinu koja je proizvodila jednosmjernu struju za osvjetljenje njihovih prostorija. Govoriti danas o nekom periodu u kojem je zasjala prva sijalica smatra se veoma interesantnim, jer to kao mjesto nije imalo nekog velikog privrednog razvoja do dolaska Austrougarske, koja je već ranije istražila ovo područje gdje su otkrivene velike količine magnana. U 27 km udaljenim Čevljanovićima tu otvara rudnik i počinju sa eksploatacijom magnanove rude, čija se separacija i prečišćavanje vrši u Semizovcu. Tu je napravljena i mala turbina koja je proizvodila električnu energiju za potrebe njihovih objekata. Istražujući rudničku arhivu rudnika Bosna, saznao sam da je prvi arhivski dokument gdje se spominje sama turbina period 1896. godine. U spisima se navodi da imaju turbinu jačine 25 konjskih snaga koja snadbijeva samo par objekata. To nije bila tad neka velika jačina. Mogli su imati električno osvjetljenje samo u vlastitim prostorijama. I to je interesantno da je tim spletom okolnosti Semizovac za to vrijeme dobio struju koja nije bila sistem elektrifikacije za čitavo područje, ali je historijski za nas važno i bitno da je u ovom području zasjala prva sijalica. Tako da je Semizovac ušao u historiju sa ovom prvom sijalicom koja je zasjala prije Sarajeva, a 9 godina poslije New Yorka. Eto, ovo malo mjesto je po nečemu poznato u čitavom svijetu, tako da smo ponosni na to da je prva sijalica pregorjela tu. Drago nam je i nadamo se da će širi krug ljudi znati za ovo. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za video. Nadam se da vam se svidio sadržaj. Svakako ako imate neku ideju, preporučite mi dole u komentarima. Pišite mi da li ste znali da je druga sijalica zasjela na svijetu baš u Semizovcu. Do sljedećeg videa. Pozdrav!